Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Većina medija u Hrvatskoj, a naročito Hrvatska televizija, uporno šute o sve težem položaju vojvođanskih Hrvata. Ono što se proteklih mjesec dana događa u Subotici, Novom Sadu, pa i Beogradu i drugim gradovima, zapravo nas podsjeća na neki način na zbivanja između 1990. i 1996. godine, kada je iz Srijema, Bačke i Banata protjerano gotovo 40.000 naših sunarodnjaka. No, ako Hrvatska televizija o tome šuti, ne šuti Bujica. Zbog toga sam večeras u Studio 4 Osječke televizije u goste pozvao profesora Tomislava Žigmanova, ravnatelja Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata. Gospodin Žigmanov nam je došao iz Novog Sada. Gospodin Žigmanov, dobro vam večer. Dobro večer i vama. S nama je i dr. Slaven Bačić, predsjednik Hrvatskog nacionalnog vijeća iz Subotice. Gospodine Bačić, dobro večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer, hvala. Na početku ćemo vidjeti prilog kolegice te Paravije sa televizije Jadran. Ona je u Trogiru razgovarala sa doktorom Krešimirom Bušićem, profesorom sa pravnog fakulteta u Osijeku, sa filozofskog fakulteta, pardon, u Osijeku, i čovjekom kojeg u Hrvatskoj smatraju možda i najboljim poznavateljem prilika oko Hrvata u Vojvodini. Pogledajmo prilog. Većina hrvatskih medija sramotno šuti o sve težem položaju Hrvata u Vojvodini i Srbiji. Samo u proteklih mjesec dana na naše sunarodnjake je izvršen cijeli niz napada. U Beogradu je brutalno pretučen novinar Davor Pašalić, a u Novome Sadu građanski aktivist Milan Karan. Fizički napadi na Hrvate u Vojvodini nisu tako izdvojeni incidenti, nego možemo ih pratiti u kontinuitetu već gotovo više desetljeća. Premlaćivanja i prijetnje dio su žalosne hrvatske svakodnevice, naročito u Vojvodini. Hrvatima se prijeti telefonski, kamenuju im se kuće, a zgrade u kojima su smještene hrvatske kulturne i političke institucije svako malo su išarane grafitima s jasnim porukama mržnje. Srbijanska policija o svemu šuti, ne poduzima baš ništa, a nerijetko čak i ismijava ljude koji dolaze prijaviti nasilje i potražiti pomoć. Ovaj zadnji događaj koji se prije nekoliko dana bio u Subotici samo svjedoči o kontinuitetu netrpeljivosti većinske srpske zajednice, većinskog naroda u Srbiji, odnosno u Vojvodini, protiv jedne male autohtone zajednice kao što su vojvođanski Hrvati. Krešimir Bušić doktorirao je upravo na temi vojvođanskih Hrvata, a današnju eskalaciju nasilja uspoređuje s 1991. kad je s područja Srijema, Bački i Banata protjerano gotovo 40.000 ljudi. 25 Hrvata tada je i ubijeno. Njima je onemogućen povratak, oni su većinom zamijenili svoja imanja, bogata imanja na području Bačke, Srijema i Banata i preselili se u druge zemlje, jednim dijelom i u Hrvatsku. Da je danas hrvatska zajednica u Vojvodini u biti ostaci ostataka nekadašnje zajednice, jer samo na početku 20. stoljeća, znači hrvatska zajednica u Vojvodini je brojala oko 250.000 ljudi, a po posljednjem popisu stanovništva u Srbiji tek nešto više od 50.000. Znači, 4/5 Hrvata u Vojvodini je nestalo tijekom 20. stoljeća, evo i sada u 21. stoljeću. Zanimljivo je da je Subotica bila grad koji je u 19. stoljeću bio veći nego naš glavni grad Zagreb. Radikalni četnici okupirali su cijela sela. Hrvati su protjerani iz Hrtkovaca, Mikinaca, Gibarca, Slankamena, Stanišića, Plavne i Petrova Radina. U Kukujevcima su masakrirane i ubijene dvije hrvatske obitelji, a od nekad bogatog i lijepo uređenog srijemskog sela ostala je tek velebna crkva Presvetog Trojstva, u kojoj su srpski okupatori jedno vrijeme držali stoku da bi je kasnije pretvorili u pilanu. Od 90. godina u vrijeme našeg hrvatskog domovinskog rata položaj Hrvata se izrazito pogoršava. Očitovalo se to u rušenju spomenika, protjerivanju Hrvata,
iz Vojvodine. I dan danas prema službenim anketama čak 50% Srba u Srbiji Hrvate smatra svojim najvećim neprijateljima, odmah nakon Albanaca. Promjena vlasti i dolazak na prednjačkog tandema Vučić-Nikolić baš ništa nije promijenio. Situacija je sada još i gora. Ova vlast, znači naprednjaka u Srbiji, nije prihvatila evropske demokratske procese. Za razliku od Hrvatske, gdje Srbi uživaju neviđena prava i imaju čak 3 saborska mjesta koja su im unaprijed zajamčena, u Srbijanskoj skupštini nema ni jednog Hrvata, baš kao ni u vladi te drugim institucijama izvršne vlasti. Ja ću uzeti samo jedan primjer, znači i hrvatske škole su se u Srbiji vrlo teško uspostavljale, bilo osnovne, bilo srednje, dok recimo na primjeru Vukovara pa i drugih gradova gdje postoji znatna prisutnost srpske nacionalne manjine je položaj Srba u znatno povoljniji. Odnos Milanovićeve vlade, ministrice Vesne Pusić i naročito predsjednika Ive Josipovića prema Hrvatima u Vojvodini i Srbiji doslovce je maćehinski. Tijekom zajedničkog susreta s predsjednikom Tomislavom Nikolićem i posjeta Hrvatskoj školi u Tavankutu pokraj Subotice, Josipović je našoj djeci obećao udžbenike na hrvatskom jeziku. Naravno, obećanje nije ispunio. Prošlo je točno 8 mjeseci od opuštenog druženja dvojice predsjednika, a hrvatska djeca nisu dobila ni slovo U, a kamoli udžbenike. Gospodine Bačiću, vidio sam vas prije kraćeg vremena na hrvatskoj televiziji. Bili ste u jednoj od emisija. Vrlo kratko, incident u kojem se nekog u Vojvodini, a Hrvat je, premlati, zapali mu se automobil, prijeti mu se supruzi, djeci, govori mu se da se gubi od tamo jer je ustaša. Takav incident na hrvatskoj televiziji dobio je ukupno 1 minutu. Vama praktički nisu dali ni govoriti o tome. Evo, sad imate priliku, ja sam osjetio kao novinar i kao Hrvat obvezu da vas pozovem. Što se to zapravo događa zadnjih mjeseci u Vojvodini? Čini mi se da je to ipak jedan kontinuitet, ne možda u odnosu na tako strašna vremena kako su bila 90. godina, ali i nakon, osobito prije svega nakon ubistva Zorana Đinđića, su te snage koje su i ranije bile na vlasti su i dalje na raznim razinama vlasti i dalje vladale. Tako da Tomislav je i predsjednik našeg odbora za praćenje kršenja ljudskih i manjinskih prava Hrvata u Republici Srbiji i mi pratimo znači sva ta događanja. Ova dva su samo posljednja u nizu koja se događaju. U mnogo slučajeva policija, baš kako ste rekli, imali smo slučaj u Srijemu gdje čak nije htjela ni napraviti zapisnik na zahtjev onoga koji je bio povrijeđen, ismijavali su ga i tako dalje. Ili s druge strane imali smo nedavno jednog čovjeka u Somboru koji je dobio otkaz samo zato što je tražio svoje zakonsko pravo da ne radi za 24. prosinca za Božić. Znači ako ne želite raditi za Božić, dobijete otkaz? Pa u suštini znači imamo naravno zakonsko pravo da tražimo taj dan kao neradni dan, ali u Subotici se to i poštiva, budući da Subotica je većinsko katoličko naselje, osim nas Hrvata i Mađari su katolici, ali recimo u drugim sredinama, poput recimo Novog Sada, Beograda ili Sombora, mnogi ljudi koji rade u državnim, javnim i privatnim službama jednostavno ne žele tražiti taj slobodan dan da ih se ne bi obilježilo u negativnom kontekstu. Gospodine Žigmanov, dajte nam recite što se to točno dogodilo Milanu Karanu. Milan Karan je aktivista Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini, aktivan je unutar hrvatske zajednice i on ima određenu vrstu prijepora sa susjedima kada je u pitanju njihovo komuniciranje i suradnju u istom dvorištu, budući da su imali objekte na jednoj parceli. Ta komunikacija se u posljednjih nekoliko godina usložnjavala, da bi vrhunac bio prije nekoliko dana kada je uz povike, toga je i ranije bilo,
i prijetnje koje su ultimativno skončale da se on mora iseliti odakle je došao iz Tuđmanovije, kako mu je rečeno, da je Tuđmanovac i Ustaša, ili će u protivnom biti poduzete radikalnije mjere nasilja. On je to i dalje tolerirao u smislu da su to samo verbalne prijetnje. Te večeri mu je i zapaljen auto ispred dvorišta gdje je stanovao i to je kap koja je prelila času i on je obavijestio policiju, nadležna tijela, međutim od toga nažalost do danas nije bilo nikakvih posljedica i čovjek je odlučio trajno se preseliti u Republiku Hrvatsku. Ono što možda treba reći jeste da ta vrsta nekoga tihog intenziteta etnički motiviranog nasilja ili iskazivanja agresije postoji u kontinuitetu, a da nema svo vrijeme ovako brutalnu, kako bih rekao, ima brutalne posljedice u smislu da se ili premlaćuje ili da se uz najbezočnije prijetnje događaju i nasilja na pokretnu i nepokretnu imovinu. To onda samo kazuje da je cijela atmosfera u društvu srbijanskom nakon proteklih izbora išla ka tome smjeru da je, nećemo reći očekivano, ali da se tolerira i da se stvara prostor kada se spram Hrvata može djelovati onda agresivno, to jest može se iskazivati nasilje. Zajednički posjed dvojice predsjednika mjestu Tankut kod Subotice nije promijenilo taj odnos. Vidjeli smo tamo predsjednika Nikolića i predsjednika Josipovića kako su vrlo opušteni, kako se zapravo dobro zabavljaju, pomalo i smiju. Stekao se dojam, barem u onom PR smislu, da će Hrvatima da bi moglo biti bolje. Međutim, izgleda nakon toga je još gore. Gledajte, što se tiče toga društvenog položaja hrvatske zajednice u Srbiji i Vojvodini, ona je uvijek bolja kada postoji neka vrsta suradnje i komunikacije između različitih razina vlasti i dijelova vlasti između Republike Hrvatske i Republike Srbije. Ono što je bio sada slučaj jeste da već dulje vrijeme ne postoji ni minimalna komunikacija kada su pitanju tri najveće instance vlasti, premijer, predsjednici sabora, to je skupštine, predsjednici država, postoji neka vrsta zastoja u službenoj komunikaciji i to onda za posljedicu negativno ima da se i osjećaj sigurnosti i spremnost da se očituje, javno zalaže za pitanja prava hrvatske zajednice, onda dodatno komplicira i, kako bih rekao, usložnjava. Drugim riječima, Hrvati u Vojvodini očekuju da normalizacija i dalje bude, da se i dalje bude odvijala, jer svaka vrsta komunikacije na najvišoj razini stvara jednu klimu. Bez obzira na učinke, bez obzira na protokolarnost tih susreta, bez obzira na teme koje se otvaraju, ali stvaraju jednu atmosferu da Hrvati ipak nisu najgori neprijatelji u Srbiji. Međutim, eto, gospodine Bačiću, neke ankete su pokazale, i to ankete u Srbiji, da Srbi zapravo nakon Albanaca, njih 50% najviše, da tako kažem, ne voli, ja ću se umjereno izraziti, Hrvate. Čak neki dečki koji su bili na utakmici Srbija Hrvatska u Beogradu na Marakani su čuli vrlo ružno skandiranje, doslovno se je glasilo: ubi Hrvata da Šiptar nema brata. Kako je živjeti u takvoj atmosferi? Je li uistinu 50% građana Srbije koji se izjašnjavaju kao Srbi zapravo mrze Hrvate? Pa, zasigurno situacija možda različita u mjestima gdje je stanovništvo, gdje ima više Hrvata, primjerice Subotica, dok u drugim mjestima, recimo u selima gdje je promijenjena etnička struktura, gdje su Srbi koji su tijekom rata protirali Hrvate iz vojvođanskih sela i gdje su ostale samo zapravo malobrojne obitelji, tu zapravo njihov osjećaj, svakodnevni osjećaj nije ni malo ugodan. Ili ako uzmete na primjer u Beogradu, gdje je prije na pretposljednjem popisu izjašnjeno bilo 10.000 osoba za Hrvate, danas 7.500, prema
podacima katoličke crkve ih ima nekoliko puta toliko, to su recimo, kako ih u Beogradu zovu, savezni Hrvati koji su kao časnici na dio nekadašnje savezne administracije došli živjeti. Međutim, oni se apsolutno ne osjećaju, znači ne deklariraju svoje hrvatstvo, ne osnivaju nikakve udruge, ne žele da im se ni spomene to. Mi recimo imali smo prije dve godine kad smo imali popis za kampanju za popis stanovništva, nazvali smo Izjasni se hrabro. I dosta uglednika Hrvata etničkog podrijetla koji su iz Beograda tražili, zamolili smo ih da podrže tu akciju. Svega je jedan glumac u Hrvatskoj poznati da podržao tu kampanju. Može, naravno. Aljoša Vučković. Da. A recite, drugi neki pa i sa estrade i... Nitko više izvan Subotice, znači nije to podržao. Htio sam samo reći, naravno imate i drugih znači, parametara toga. Znači, ono što je bit svega, da znači ni ranije nije, recimo ako hoćete i ranije u socijalističko vrijeme, nije baš bilo previše popularno biti Hrvat u Vojvodini ili u Srbiji. Uvijek je to bila nekako, kao u bivšoj Jugoslaviji, uvijek je to bila nekakva konotacija ustaštva i ne znam čega sve ne. A onda se ta paradigma koju je potpuno razvio Milošević se praktički zadržala sve do današnjih dana, jer znate taj mentalni sklop koji je Milošević zapravo toliko razvio, koji je do tada bio toliko pritajen, se praktički održao do dan danas u glavama još mnogih ljudi. Šta je bilo sa kolegom Davorom Pašalićem? Riječ je o novinaru koji radi u Beogradu, koji je Hrvat. On je pretučen, napadnut. On je jedne noći dva puta pretučen u naselju dijelu grada Beograda gdje stanuje iz nerazjašnjenih razloga, ali vrlo jasno označen kao ustaša, kao uz poruke da njemu nije mjesto tamo, što čini i tako dalje. Pri čemu on svoje hrvatstvo, za razliku od gospodina Karana, nije javno ni očitovao. Drugim riječima, on nije bio uključen u neke inicijative Hrvatske zajednice, niti se u javnosti deklarirao, javno se zalažući za određenu vrstu prava, zaštite interesa i tako dalje, identiteta Hrvatske zajednice. To dodatno onda naravno onespokojava, jer vas ljudi i u velikim gradovima, s obzirom samo na ime i prezime, znači bez obzira na vaše mimikriju ili svjetonazorsko opredjeljenje da se ne bavite tim stvarima, prepoznaju kao Hrvata i da vas mogu brutalno onda i pretući. Naravno, policija nije izašla sa svojim nekim objašnjenjem, nisu objašnjene motivi eventualno toga napada, ali bez obzira na sve moguće prijepore koje postoje, nasilje je naravno sredstvo koje nije dopušteno u demokratskim civiliziranim društvima, napušteno na početku 21. stoljeća da se takva vrsta sredstva koristi za razrješenje sporova. Što je gospodin Žigmanov sa sad demonstriranom politikom srpske vlade premijera Vučića sa tim putem prema Europskoj uniji? Oni nastoje, barem deklarativno, zadovoljiti kriterije koje propisuje Bruxelles. Međutim, mogu li ovakvi incidenti, koji više nisu samo incidenti, nego izgleda pravilo, zapravo Srbiju i zaustaviti na tom putu prema Uniji? S druge pak strane, što je sa službenim Zagrebom? Ima li kakvih prosvjednih nota kada se recimo prebije Davor Pašalić ili Milan Karan, ili službeni Zagreb nažalost šuti? Kao prvo, treba znati da je evropski put u Srbiji deklarativno na političkom mainstreamu već nekoliko vlada unazad, od vlasti koju je započeo prvi demokratski izabran premijer nakon svrgnavanja vlasti Slobodana Miloševića, znači Đinđića, pa sve do danas, istina, različitih intenziteta i tako dalje. Ono što karakterizira vladu čiji je premijer Aleksandar Vučić jeste da na diskurzivnom planu stvarno imamo retoriku koja ide ka tomu da će Srbija ući snažno u evropske integracije, da će svoj pravni sustav, institucionalni okvir, politike koje budu kreirali i provodili, ići u smjeru evropskih načela. Za sada najveći, da tako kažem, ispiti
te politike se oslanjaju na pitanje odnosa prema Kosovom. Ako ste pratili, znači tu se, kako bih rekao, najveća i pozornost međunarodne zajednice, najveća pozornost i političkih aktera u Srbiji sprovodi, dok u određenim segmentima, kao što je društveni položaj i prava manjinske zajednice u Srbiji, još uvijek ne stavlja na stol kao također problematično pitanje unutar srbijanskog društva. Mi se nadamo da koliko proces bude odmicao, da će i ta pitanja doći na red, jer hrvatska zajednica nema samo problema kada su u pitanju nasilje, to jest kada smo u pitanju, kada su u pitanju oblici nasilja koje trpimo, nego diskriminaciju možemo zaticati kad je u pitanju ostvarivanja prava u području obrazovanja i kad je u pitanju službena uporaba jezika i kad je u pitanju... O tome planiramo i u drugom dijelu emisije. Što je sa službenim Zagrebom? Naša novinarka je konstatirala u prilogu da je odnos maćehinski. Ako gledam hrvatsku televiziju, ako slušamo premijera ili predsjednika ili ministricu vanjskih poslova, evo ja stječem takav dojam. Nigdje ne možemo čuti o ovakvim stvarima, nigdje ne možemo čuti da su vas uzeli u zaštitu na jedan čvrst i normalan način, što im je ustavna obveza u ostalom. Ono što kao pravilo vrijedi jeste da informacije o problemima, ne samo problemima ostvarajima Hrvata iz Vojvodine, već dugi cijeli niz godina nema svoju veću vidljivost u prostoru javnosti, napose kada je u pitanju Hrvatska radio televizija. Istina, treba reći da u specijaliziranim emisijama za Hrvate izvan Hrvatske koji se emitiraju u neprikladno vrijeme, utorkom poslije podne u 13:30 ili četvrtkom navečer. Tek toliko da poprate. Tako je, vrlo teško dolazimo u mainstream medije i u vrijeme kada... emisije kako bih rekao, vrijeme kada je to važno doreći. To s tim se, kažem, suočavamo cijeli niz godina. Nema, nažalost, pomaka, čak ima i odmaka, budući da Hrvatska radio televizija nema svog stalnog dopisnika iz Beograda, što onda dodatno usložnjava plasiranje informacije i tako dalje. Ono što mogu reći jeste da su diplomatsko-konzularna predstavništva upoznati sa ovim kršenjem ljudskih prava. Oni nisu javno očitovali što su poduzeli. Hrvatska radio televizija je iznijela stajalište Ministarstva vanjskih poslova da oni prate situaciju na terenu i da bilateralnim kontaktima ukazuju na probleme koji postoje kada su u pitanju najbrutalniji oblici kršenja naših prava. A kada naravno, se nešto obrnuto dogodi, recimo, nažalost događa se i u Hrvatskoj, o tome bruje svi mediji. Kako to onda izgleda u Srbiji? Je li to moja pretpostavka? Dajte mi vi recite iz prve ruke. Kada bi se recimo nešto neprilično dogodilo pripadniku srpske nacionalne zajednice u Hrvatskoj, kako reagiraju srpske vlasti, kako srpski mediji? Situacija je neusporedivo povoljnija kada je u pitanju vidljivost pitanja, problema, onoga što se događa unutar srpske zajednice u Republici Hrvatskoj, kada je u pitanju i radio televizija Srbije i neovisni mediji, to je mediji koji su u privatnim rukama i tako dalje. Znači, ne možete povjerovati što se sve i kako, na koji način govori o predstavnicima srpske zajednice, protiv čega naravno mi nemamo ništa protiv, ali ono što onda vas stavlja u neku vrstu depriviranog položaja jeste činjenica da ta vrsta prakse izostaje. I ne samo kada je u pitanju medijska vidljivost, nego i kada je cijeli niz političkih mjera i interesa najviših dužnosnika Republike Srbije, što formalnih, što neformalnih, što javnih, što tajnih sastanaka, dogovora i kreiranja. Biću konkretan, ovdje mi je gostovao general HOS-a Ante Prkačin, koji je rekao da bi njemu kao Hrvatu bilo drago da Hrvati imaju premijera kao što Srbi imaju Vučića, pa da se onda brine za prava Hrvata i u Bosni i Hercegovini i u Vojvodini. Nažalost, naš premijer to ne radi. On nije ni izbliza ko Vučić za Srbe, za Hrvate. On nema taj osjećaj. Jeste imali prilike razgovarati sa Milanovićem, evo, gospodine Bačiću? Prilikom njegovog prošlogodišnjeg posjeta u Beogradu smo razgovarali o veleposlanstvu, naravno, sa njime, među ostalom i o našim problemima, prije svega o korpusu naših manjinskih prava. Pa ja bih to možda prije nazvao ne toliko vezao za jednu osobu, nego ipak mislim da ima neku svoju povijesnu dimenziju. Politika Srbije je od druge polovice 19. stoljeća stalno imala nekakvu
integralističku komponentu, znači okupljanja Srba u okolnim zemljama, i mislim da je to ostalo do dan danas u jednom, drugom ili trećem vidu, i otuda i veća medijska pozornost. Slično i kada pogledate mađarsku zajednicu. Mađarska je imala tu, kako oni kažu, trijanonsku tragediju, gdje su dve trećine teritorije, jedna trećina Mađara ostala izvan Mađarske, i ona opet iz nekih povijesnih razloga ima snažnu brigu prema mađarskoj zajednici. S druge strane, Hrvatska je, znači ako hoćemo isto tako od polovice 19. stoljeća, bila stalno usmjerena na vlastiti opstanak. Opstanak u Austro-Ugarskoj, odnosno u Ugarskoj, u bivšoj Jugoslaviji, u socijalističkoj Jugoslaviji, domovinski rat i tako dalje. I onda jednostavno mislim i ono što ste spomenuli i u hrvatskim medijima, mislim to zapravo jedna posljedica, šira posljedica, ne bih je vezao možda za osobu, niti, kao što niti hrvatski mediji imaju neku veću, ne bih čak rekao pozornost, nego i poznavanje i opće činjenice. Kad sam odlazio u Hrvatsko na more, u Dalmaciji ili Istru, oni uopće ne znaju da, misle da u Vojvodini, ne znaju ni što je Vojvodina, a kamoli da ima Hrvata u Vojvodini, misle da žive samo Srbi tamo. Užas. Na telefonskoj liniji u Beogradu, ako se ne varam, imamo gospođu Sonju Biserko, predsjednicu Helsinškog odbora za ljudska prava u Srbiji. Gospođo Biserko, dobar vam večer. Dobar večer. Pa evo, imam dva vrlo zanimljiva gosta u studiju Bujice. Između ostaloga i naš prilog i gosti govorili su o posljednjim kršenjima ljudskih prava u Vojvodini i u Beogradu nad tamošnjim Hrvatima. Između ostalog, pretučeni su građanski aktivist Milan Karan i beogradski novinar Davor Pašalić. To ima veze s njihovom nacionalnošću. Što vi znate o tim događajima? Pa, ja ne bih mogla pojedinačno o njima da raspravljam dok se ne utvrdi, naravno, pozadina i dok sud, odnosno tužitelj, ne utvrdi neke činjenice, ali očigledno je da su u Vojvodini i uopšte u Srbiji još uvek u disproporciji ti odnosi između manjine i većine. Zapravo, bez obzira na to što je Srbija ušla u jednu fazu, da kažem, proevropsku, ipak je stanje na terenu još uvek vrlo napeto, jer Srbija, rekla bih i kao većina drugih zemalja u regionu, se zapravo konstituiše kao etnička država, stvara se jedan novi identitet koji je isključiv, koji zapravo ne uključuje manjinske zajednice, i to i dalje stvara tenziju. Bez obzira što vlada zagovara, kao da kažem, neku vrstu tolerancije, mada je to vrlo, da kažem, upitno, s obzirom da ne postoji neka veća aktivnost iza toga, kao i što mediji također nisu angažovani na pitanju širenja tolerancije i nekakve, da kažem, stvaranje atmosfere za manjine i uopšte drugačije. Znači, Srbija je zapravo u jednom, da kažem, u jednoj situaciji gde ona ima jedno vrlo podeljeno društvo i manjine su u velikoj meri isključene, jer može se čak reći segregirane. Hrvatska zajednica je uvek bila na udaru s obzirom na vrlo kompleksne odnose između Srbije i Hrvatske, koji su dalje vrlo, da kažem, složeni, i gde ne postoji zapravo politika, državna politika Srbije koja bi išla na integraciju Hrvata i koja bi išla na tu neku vrstu relaksacije sa hrvatskom državom, pogotovo se to stanje pogoršalo nakon ovih dviju tužbi i procesa u Hagu, ta vedinska kampanja i sve što je sledilo je zapravo ponovo podigla te duhove. S druge strane, gospođo Biserko, položaj Srba u Hrvatskoj ipak znatno bolji. Zapravo neusporedivo bolji. Za razliku od Srbije, gdje nema Hrvata u Saveznoj skupštini, Srbi u Hrvatskoj imaju unaprijed ustavnim zakonom zajamčena tri zastupnička mjesta u našem parlamentu. Da, hrvatska zajednica, nažalost, uvek je nekako bila u tišini i hrvatska država je dosta dugo zapravo bila na pravi način neangažovana, i zato što je i sama bila nekako pod velikim pritiskom i što se borila za tu nekakvu svoju suverenost i nezavisnost. Hrvatska zajednica je naravno bila na udaru raznih represivnih mera i veliki broj Hrvata je otišao, ali i sama zajednica kao takva nije, da kažem, glasna, niti je
do sada bila postavljala tako ili problematizovala svoj položaj kao što su Srbi u Hrvatskoj. Da, da, ali oni se žale, evo ja imam ovdje dva ugledna gosta da ne mogu dobiti prostor u medijima jednostavno. Ne, pa zato što je to sad jedna praksa koja jako dugo traje i potreban je jedan, da kažem, napor i pritisak ne samo unutar Srbije, od civilnog sektora, unutar i tih raznih drugih aktera, međunarodne zajednice, ali i Hrvatske države. Ona isto mora da se angažuje, to je njena manjina u Vojvodini. Znači, Srbija kao država je mnogo aktivnija u zaštiti svoje manjine bilo gdje nego što je Hrvatska država. Znači, to je prosto nešto što je tako bilo ovih 20 godina. Dajte mi recite, sad kad se recimo dogodi da netko bude pretučen zato jer je Hrvat, ode na policiju i onda ga na policiji ismijavaju i policija ne napravi ništa. Kako onda možemo uopće očekivati da će nešto napraviti tužilaštvo ili sud? Ako policija već u startu zakaže, da tako kažem. Pa, nažalost, Srbija je u jednom stanju koje je vrlo teško zapravo definisati s obzirom da su na vlasti, da je na vlasti partija koja je bila simbol svega onog što se 90. godina dešavalo, ajde da kažemo, u Vojvodini i u odnosu na Hrvate. Njihov tadašnji predsjednik je imao vrlo aktivnu ulogu u tome, sada je još uvijek u Haškom, pred Haškim tribunalom, odnosno zatvorenike, i čeka neku presudu. Znači, suštinski se nije promenio odnos prema Hrvatima. Drugo, ja mislim da je odnos Srbije prema Hrvatskoj ima jedno mnogo dublje značenje u smislu konkurencije i u odnosu neke percepcije da je Hrvatska se isprečila u stvaranju velike Srbije, da je ona pobednik u tom ratu i mnogo toga sličnoga. Znači, to je jedan dubinski animozitet na kojem treba jako mnogo poraditi, pre svega na državnom nivou, a onda i društvo bi se verovatno drugačije odnosilo i medijski. Postoje naravno grupe u civilnom društvu koje se aktivno zalažu i otvoreno govore o tim problemima. Nažalost, kao što ste i sami rekli, državne institucije ne reaguju kako treba. Imam još, oprostite, kratko nam je vrijeme, nažalost, zvaću ja vas i u goste u studio, no recite mi, imam još jedno pitanje koje možda nije direktno vezano uz ovu temu, ali svakako zanima naše građane. Nakon što je na specijalnom sudu za ratne zločine u Beogradu smijenjena, i to mediji su izvještavali, politički smijenjena sutkinja gospođa Olivera Anđelković, koja je za slučaj lova s zločincima dala 128 godina zatvora ukupno, ukinuta je i presuda za Lovas. Kako se recimo takva situacija i miješanje politike u negativnom smislu u sudske procese, naročito ove osjetljive oko ratnih zločina, kako se to sve može odraziti na međusobne odnose? Pa, vrlo loše, zato što je sud za ratne zločine u Srbiji pre svega usmjeren na te, kako da kažem, niže nivoe počinila, pre svega na počinioce, i u svakom slučaju izbjegava odgovornost, otvaranje odgovornosti države Srbije, odnosno njenih institucija kao što su vojska, policija i tome slično. Znači, taj sud je u funkciji državne strategije, to je da Srbija nije bila u ratu i da nije odgovorna za te zločine. I nažalost, Srbija do sada nije pokazala spremnost da se odnosi prema 90-im na način koji bi se očekivao i koji bi bio neophodan za normalizaciju odnosa između Hrvatske i Srbije, a time i Srba i Hrvata u obe zemlje. Gospođo Biserko, eto, nažalost, nemamo više puno vremena. Hvala vam lijepa na javljanju u Bujicu. Eto, čuli smo gospođu Biserko. Recite mi, gospodine Bačiću, spomenuli smo ovaj odnos Srba prema vlastima u Zagrebu i Srba u Hrvatskoj i s druge strane odnos Hrvata prema vlastima u Beogradu, vojvođanskih Hrvata. Kako vi doživljavate činjenicu da, eto, Srbi u Hrvatskoj imaju 3 zastupnička mjesta u Saboru, a Hrvati u skupštini saveznoj u Beogradu nemaju ni jedno jedino mjesto. Da ne govorim sad o tome da ni u izvršnoj vlasti nema ni jedan Hrvat, a da je u hrvatskoj vladi ipak jako puno ministara srpske nacionalnosti. Vidite, to je jedan od naših najvažnijih, zapravo čak bih rekao i glavni politički zahtjev, jer jedino on osigurava našu nazočnost na političkoj sceni.
dok je bio predsednik Tadić, on je obećao, znači on je zapravo rekao da se odredba bilateralnog sporazuma o zaštiti manjina koji je Srbija potpisala i obvezala se da će pripadnicima hrvatske manjine osigurati zastupničko mjesto na svim razinama vlasti, to znači Republika Srbija, autonomna pokrajina Vojvodina, lokalne razine. To kada imamo međuvladin odbor koji prati provedbu zaštite, koji prati provedbu toga sporazuma oko usuglašavanja, oko te točke je srpska strana apsolutno najtvrđe stajalište zauzima. Znači, kažem, to je naš glavni politički zahtjev koji je do sada u zadnjih nekoliko godina bio možda malo potisnut u drugi plan, jer je, kažem, Tadić u dogovoru sa predsjednikom Mesićem, znači čim je potpisan sporazum, znači odnosno ratificiran 2005. godine, odmah se postavilo to pitanje, ali Tadić je onda rekao da to u Srpskoj skupštini ne može proći, ali da je on spreman Hrvatima dati jedno mjesto, dogod je on predsjednik stranke i tako je i bilo. Međutim, vidjelo se da je to ad hoc rješenje. Kada je Demokratska stranka loše prošla na izborima, naš predstavnik na listi Demokratske stranke, iako je bio relativno visoko kotiran, zbog lošeg rezultata stranke nije prošao i mi smo sada bez zastupnika. Hoću samo reći, znači, nužno je to pitanje institucionalizirati i da Naravno, Hrvatska je... Može li to biti predmet zapravo hrvatskog odnosa prema srbijanskom pokušaju ulaska u Europsku uniju? Ako nam nećete dati zastupnička mjesta u Skupštini, nećete ući u Europsku uniju. Točno tako, baš sam to htio reći. Znači, jedini način, očigledno je jedini način da se Srbija, da tako kažem, prisili da provede ono na što se obvezala, jesu ovi pristupni pregovori EU i tu se uzdajemo u pomoć Hrvatske da, znači, ne tražimo niš više, nego ono samo na što se Srbija pristala bilateralni sporazum, među ostalim i ovo, a što uporno odbija izvršiti. Gospodine Žigmanov, hrvatska vlada vrlo izdašno u Hrvatskoj financira nekoliko srpskih novina. Najviše novaca dobivaju Novosti Milorada Pupovca. Izlazi i list SDF-a Identitet i još nekoliko listova. Recite mi, kako imali jedan hrvatski list u Vojvodini i financirali ga možda srbijanska vlada? Naravno da postoji i ne financira srbijanska vlada, nego vlada autonomne pokrajine Vojvodine. Postoji u Subotici od strane Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine osnovan list koji je kasnije 2009. godine, čini mi se, prešao pod osnivačka prava su prešla na Hrvatsko nacionalno vijeće, tjednik novinsko izdavačka ustanova Hrvatska riječ koji izdaje istoimeni tjednik. Ona se u 90% obimu financira iz sredstava vlade iz proračuna autonomne pokrajine Vojvodine u visini otprilike 320.000 eura na godišnjoj razini. Treba reći načelno da kada je u pitanju društveni položaj hrvatske zajednice i ostvarivanje prava koji mi tamo koristimo, da postoji velika disproporcija kada su u pitanju i financije i politike od strane vlasti autonomne pokrajine Vojvodine i onoga što nudi ili daje pruža mogućnosti vlada Republike Srbije. Postoji i višegodišnja praksa s jedne strane i sa druge strane postoji veća senzitivnost za rješavanje pitanja položaja hrvatske zajednice u Vojvodini. Međutim, ono što treba znati jeste da je Srbija visoko centralizirana država i da komunikacija, a i pomoć koja dolazi od recimo Ministarstva kulture i informiranja Republike Srbije, je to tek simbolička razina. A što je sa hrvatskom dramom u Subotici? Hrvatska drama u Subotici u okviru Narodnog kazališta ne postoji, kao što ne postoji ni u okviru Dečijeg kazališta, premda obje institucije imaju i, kako bih rekao, hrvatsku inačicu u svojem imenu. Drama na hrvatskom je ukinuta 50. godina prošlog stoljeća, kada je postojalo čak i Hrvatsko narodno kazalište, koje se, čini mi se, 52. godine preimenovalo u Subotičko narodno pozorište, Nepsinhaz, čak i hrvatsko ime isključeno, a drama je prestala službeno postojati, čini mi se, 56. godine.
do tada je postao i tjednik Hrvatska riječ i mi koji smo se radili na tome da se ta naša institucija i prostor za ostvarenje prava na informiranje na vlastitom jeziku obnovi, upravo smo to uzeli povijesno nasljeđe. Nažalost, u području kazalište zbog različitih razloga nismo uspjeli, ali to ne znači da nećemo se zalagati da i u okviru Subotičkog narodnog pozorišta, narodnog kazališta, postoji drama na hrvatskom jeziku koja će onda imati svojega upravitelja, dio glumaca i koja će onda i producirati predstave i na hrvatskom jeziku. Idemo sada na reklame, dragi gledatelji. Osvojite putovanje u Gardaland za 4 osobe i priuštite svojoj obitelji nezaboravnu avanturu. U nagradnoj igri Porta Nove očekuju vas još i nagrade. 2000 i 1000 kuna za shopping u Porta Novi. Na infopultu preuzmite svoj kupon i igrajte se s nama. Vaša Porta Nova. Prije točno 8 mjeseci hrvatski predsjednik Josipović posjetio je, dakle već smo rekli, jedno malo mjesto pokraj Subotice, obećavao je djeci udžbenike. Je se to realiziralo? Pa za tavankutske Hrvate bio to doista veliki događaj. Jedna skupina od par stotina ljudi je strpljivo čekala nekoliko sati da ga uopće i pozdravi, a oni najuporniji su čak i čekali da ode nekoliko desetaka, ih je čak i sa suzama u očima ispratilo. Među ostalim na tom, oni su posjetili nastavu na djecu koje pohađaju nastavu na hrvatskom jeziku i predsjednik Nikolić je obećao da će to pitanje, predsjedniku Josipoviću će to biti pitanje riješeno, međutim to pitanje je ostalo neriješeno do dan danas, budući da su udžbenici za niže razrede osnovne škole tiskani doista nakon toga, ali isključivo troškom, znači, Hrvatskog nacionalnog vijeća. Znači, mi smo radili prijevode udžbenika srpskog na hrvatski, lekturu, korekturu, prijelom teksta i tiskanje. To je bilo oko nekih 15.000 eura. Znači, ništa novaca niste dobili od srpske vlade. I tražimo i do dan danas. Bili smo prije koji dan u ministarstvu prosvjeti s novim ministrom pričali. On je rekao da ne može nama isplatiti taj novac isključivo nakladnicima. To je onda zatvoren krug. Jer kad smo mi bili na razgovoru o tom pitanju, ministarstvo je reklo obrati se nakladnicima, oni se nikada nisu obratili nakladnicima, mi nismo htjeli čekati 13. školsku godinu bez udžbenika i sami smo krenuli u taj proces. Jeste se možda požalili predsjedniku Josipoviću, pa čekaj, Nikolić ti je to obećao, daj ga nazovi, pitaj šta je s tim. Bili smo poslije na razgovor kod predsjednika Nikolića, koji inače nije ispoštovao obećanje koje je dao tada tom prigodom da će nas primiti, nego je te kasnije posredovanjem lokalnih preko lokalnog odbora njegove stranke nas je primio. Onda je rekao da je ministar financija zatvorio sve slavine i da novca nema. Ja bih htio ipak naglasiti da je pomoć Hrvatske u obrazovanju na hrvatskom jeziku je ključna i da nje nema, ono ne bi moglo biti. Ranije Hrvatska darivala udžbenike uvezene iz Hrvatske, a ove godine je Državni ured za Hrvate izvan Hrvatske platio prijevode udžbenika za više razreda osnovnih škola. Sada radimo na tome da Srbija da te udžbenike tiska, ali to ide izuzetno, izuzetno teško u Ministarstvu prosvjete Srbije. Kako su te probleme riješili Mađari? Oni imaju tamo značajnu manjinu i zapravo je li odnos Viktora Orbana i mađarskih vlasti prema Mađarima u Vojvodini bolji nego što je recimo odnos službenog Zagreba prema Hrvatima? Pa to je ono što sam spomenuo i ranije. Mađarski ima tradicionalno jedan potpuno drugačiji odnos prema svojoj manjini, posebice nakon 1918. godine. I dovoljno samo da vam kažem da primjerice u Vojvodini ima 6 puta više Mađara nego Hrvata. Godišnji proračun Hrvatskog nacionalnog vijeća jeste 17 milijuna dinara. A godišnji proračun Mađarskog nacionalnog vijeća je 450 milijuna dinara. To su znači u pitanju sredstva koje Mađarska osigurava, znači na različite načine pomoć i potporu svojoj zajednici, kako u obrazovanju, kako u kulturi itd. Mađari inače imaju uglavnom riješen problem svojih udžbenika i svega, budući da je to ipak neko nasljeđe iz prethodnog sustava, ali još jednu stvar isto moram naglasiti, ono što je rekao Tomislav, postoji jedna ipak razlika u odnosu vlasti u Srbiji prema hrvatskoj zajednici, znači ja bih rekao diskriminacija
u odnosu na pripadnike ostalih takozvanih tradicionalnih manjina. Zanimljiva je priča s Bunjevcima. Oni su namjerno podijelili Hrvate na Hrvate, Bunjevce, Šokce, kako bi, to je državna politika Srbije, kako bi stvorili umjetni dojam da Hrvata ima manje nego što ih realno ima. Da, taj se proces odvio u nekoliko etapa tijekom nekoliko, kako bih rekao, ciklusa tijekom povijesti. To je proces koji još počeo za vrijeme Ugarske, kada je u Ugarskoj nakon hrvatsko-ugarskih nesporazuma bilo stalo da se broj Hrvata smanji i išli su sa regionalnim imenom i sa regionalnim, kako bih rekao, značajkama njihovog identiteta, svodeći ih na ne politički narod, nego na jednu etnički strukturiranu zajednicu. To je ponovno događano za vrijeme Kraljevine Jugoslavije, za vrijeme socijalizma toga nije bilo, ali nije bilo institucionalnog okvira za pluziranje hrvatskoga bića u Vojvodini, da bi sve bilo osnaženo sredinom 80. godine dolaskom Slobodana Miloševića na vlast, kada je ponovo po tom modelu umjetne podjele na Bunjevce koji nisu Hrvati i Bunjevce koji su Hrvati, i Slavin Bačić, ja smo i Bunjevci, napravili su jednu umjetnu podjelu sa vrlo jasnim političkim ciljem da se asimilacija Hrvata u Vojvodini ubrza, da se podjelama oslabi naša, kako bih rekao, politička snaga, naši zahtjevi kada je u pitanju institucionalnog razvoja, upražnjavanja prava itd. itd. I na koncu da se energija troši u međusobna prepucavanja. To se čini na način da država favorizira jednu zajednicu kroz pozitivnu politiku priznavanja u smislu da su one sprede uvidljivi u javnosti, da se predsjednik i republike i premijer sadašnji obraćaju na njihovim skupovima, da obećaju da će biti tiskani udžbenici i tiskaju im se udžbenici u svesrdnu pomoć, da se konzervativne znanstvene elite uključuje u stvaranju njihovih identitetskih sastavnica kao što je standardizacija bunjevačkog jezika itd. Dok sa druge strane prema nama zapriječava se različitim administrativnim zaprekama, tiskanje udžbenika, zatim stvaranje problema kad je u pitanju rješavanja prostorija u kojima imate sjedište, zatim kad je u pitanju politička reprezentacija, vidljivost u medijima itd. Znači imate negativne politike. Znači to je jedna sustavna državna politika uništenja zapravo Hrvata. Koja vodi ka uništenju Hrvata. Ona je postojala za vrijeme Miloševića, bila doživjela vrhunac, za vrijeme vladavine premijera Zorana Đinđića ona je nestala jer je postojao snažna politika otklona od Miloševićevog nasljeđa. Međutim, sa dolaskom dviju vlada Vojislava Koštunice, taj je proces revitaliziran i doživio svoju renesansu, a za vrijeme dviju vlada sa premijerima iz Demokratske stranke on je tavori, a sada dobija ponovno na zamah. Nažalost, on taj proces i daje određene rezultate, jer ipak, kako bih rekao, kada ste na vjetrometini, kada vas biju dosta, kada ste izloženi negativnim politikama, kada se čak spram pripadnike vaše zajednice događaju oblici nasilja, akti nasilja, u takvom situaciji ljudi iz, kako bih rekao, oportunih razlika, iz razloga mimikrije, poželjnije je biti Bunjevac, ne Hrvat, nego... Ljudi se zapravo iza imena Bunjevac skrivaju da ne bi imali problema kao Hrvati. Tako je, jedan broj njih se na taj način i čuva, dok oni koji su uključeni u izgradnju takozvane bunjevačke nacije, to je njih 20-ta koji su sinekuralno namireni, koji nose te procese, oni onda stvaraju te ideološke okvire i stvaraju privid i kad je u pitanju njihove institucije, kulturni program itd. Drugim riječima, jedna dosta nezahvalna situacija koja je traje više od 20 godina i koja još uvijek nema, kako bih rekao, nije izvjesna kada je u pitanju okončavanje. Mi očekujemo da će i Republika Hrvatska i u vezi sa tim pitanjem pokazivati odlučni interes i stalniji kada je u pitanju ne o tome, ne da se... Možda neka nova vlada u Hrvatskoj. Ne da se toliko to liberalno načelo da svako može se izjasniti kako želi, nego da se državna intervencija, identitetski prijepor ukloni. Jer sve dok imate državu kao instancu koja se miješa na način da jedne favorizira i potiče, a druge
minimalizira, negativno ih konotira i zapriječava njihov rast, onda u takvoj situaciji bojim se da imamo ono što nije uzus demokratskih država danas. Na liniji u Zagrebu imamo gospodina Antuna Plivelića, počasnog predsjednika zajednice prognanih Hrvata iz Srijema, Bačke i Banata. Gospodine Pliveliću, dobra vam večer. Dobar večer, gospodin Gujanci. Ono kako sam vas upoznao kad ste nažalost prognani iz Srijema, zapravo je bila vaša priča koju ste mi sa žarom ispričali prije dosta godina o vašim rodnim Hrtkovcima. To je jedno prekrasno selo. Dajte nam recite što se dogodilo Hrvatima iz Hrtkovaca. Velimire, vašu emisiju ljudi vrlo rado gledaju i izuzetno je rado komentiraju. Ja sam nabijen sa ovom materijom i ja ću se teško uklopiti u razgovore koje ste imali sa vašim prethodnicima. Ovo je tragedija ovih prostora. I jako bi bilo dobro, Velimire, kada bi ti organizirao okrugli stol u kojem bi imali mi jedni drugima i sa jedne i sa druge strane razgovarati i govoriti o tome šta se je zapravo desilo. Ovako, da bi moj Kreša Plivelić zamenio svoju kuću. Ja sam došao 1977. Iz ove kuće u Hrvatskoj je morao izići Jova Otržan. Ovo je tragedija naroda i ona se ne prikazuje ni približno istinito kako ja to vidim. Naprimjer, ja sam iz sela Hrtkovaca koji su ostavili svoje živote za državu Hrvatsku. 280 ljudi. Oni nisu tada znali ni šta je fašizam, ni šta je antifašizam. Mi smo u selu imali partizane i imali smo neke pripadnike njemačkoj vojski i pripadnike hrvatskoj vojski. Mi nismo napravili ni jedno zlo nad našim ciganima, Srba nismo imali u brakovima, znači nismo sa tog aspekta mogli ništa učiniti. Ali smo mi imali nešto drugo. 44. godine odlaze iz našeg sela Njemci. Tada dolaze iz Okućana, iz Rajića, odavde dolaze građani srpske nacionalnosti. Dragi moji prijatelji, oni su za vreme NDH stradali, teško stradali od one vojske koje je pripadala moja strana. Ali oni su u Hrtkovcima stvorili suživot. Hrtkovčani imaju suživot. Nas su osnovali Albanci. Mi smo živili sa Mađarima, živili smo sa Njemcima. Mi smo vrlo organizirana grupacija, vrlo smo poslovni. I nama neke pozicije političke ni ne trebaju. Ja sam mojim Hrtkovčanima govorio, ajde zamenite kuće iz Zagreba, zamenite Hrtkovce za Kozari Bok, Kozari puteve. Tada su građani srpske nacionalnosti se bojali kada dođe nova vlast da će sve što je bespravno sagrađeno biti porušeno. Jer je, oni su svojevremeno i dobili privilegiju i gradili su kuće lakše nego drugi. E sad se ljudi bojali i to je na glavke bilo seljeno. Mene moji ljudi kažu, Ante, nemoj nas praviti ludima. Bandić, ne poruši te kuće, država ne poruši, nas je to jedno od najboljih naselja. Ja sam sugerirao da mi stvorimo tu opštinu Srema u tom dijelu. Ok, mi da imamo... nemamo sad u širinu, jer nemamo puno vremena, gospodine Prijeliću. Slažem se, Velimire, ja se slažem, a ja ću ti, ja bi sad nešto, molim te, nešto o zagrebačkoj politiki, pazim. Ne, napravit ćemo posebnu emisiju o tome, ali dajte nam konkretno, ili imam još goste u studiju. Velimire, samo moment jedan, samo da ti kažem ovako, vidi šta rade Mađari. Mađari daju domovnice svima u Bačkoj i svojataju Bačku. Talijani atakuju na Istru. A ja sam govorio nama da u Hrvatskoj svim Sremcima ponudimo državljanstva. Veliki broj građana srpske nacionalnosti to prihvatio. I mi bi tada sa mladim ljudima dalje stvarali suživot. I kada bi se pojasnila naša prošlost, tada bi mi lakše disali. Mi ovako zagađujemo ove prostore, mlade ljude čitavo vrijeme hranimo sa nekim našim pričama. Mene je moj otac naučio da ja sam bio tada, znam kakav bi bio drugi rat i to. E sad, konkretno, šta si teo, Velimire, da ti ja odgovorim? Pa samo kratko, koliko je, evo za kraj, koliko je u Hrtkovcima živjelo ljudi prije 90. godine, mislim na Hrvate, a koliko ih ima danas? Evo ovako, u Hrtkovcima ima sada 370
obitelja katolika, a svećenik je krstio jedno dijete, a moji Sremci koji su došli i rade kod mene, 10 obitelji, 15 djece. Znači, tamo je tragedija duboka. Ovdje kod nas je teško živjeti, a tamo je katastrofa. Ja sam bio zagovornik da moji Hrtkovčani dođu u Hrvatsku za koju su ginili i mislio sam da će im biti ovdje lakše. I danas ovdje njima nije lako, ali mi je puno lakše nego tamo. Znači, ova materija je i na kraju šta su Srbi uopće postigli sa srbizacijom Vojvodine. Da li je to pametno što su oni već godinama srbiziraju Vojvodinu i na kraju napuštaju svoju Liku, napuštaju svoju Slavoniju? To su, Velimire, duboka pitanja i vrlo, vrlo interesantna pitanja, tako da mladi ljudi možda počnu malo drugačije razmišljati, a ne samo što mi je tata kazao, a on uvek kaže da u onoj vojski u kojoj je on bio da je bilo sve u redu. Da, ok, hvala vam lijepa gospodine Plivović. Ajde, sve najbolje. Hvala vam. Ajde, Bog. Evo, čuli smo jedno malo izdvojeno mišljenje. Rat i nevolja natjerala je ljude zapravo na zamjene kuća, na preseljenje. Međutim, evo, ja ću spomenuti primjer Kukujevaca, iz kojih je protjerano cjelokupno hrvatsko stanovništvo, gdje su masakrirane i ubijene dvije hrvatske obitelji. Riječ je o jednoj stravičnoj tragediji nekad bogatog i uređenog srijemskog sela. Tamo je ostala, kao što smo i u prilogu vidjeli, jedna lijepa crkva Presvetog Trojstva. Još davno ju je dala sagraditi carica Marija Terezija. Srbi koji su tamo došli iz hrvatskih krajeva držali su stoku u crkvi, crkvu pretvorili u pilanu. Strašne stvari. Da, ja bih htio naglasiti da Hrvati u Srijemu su doista doživjeli kalvariju, pravu kalvariju 90. godina. Ali što je bit svega? Nije bit u tome da li su oni promijenili kuće, zamijenili kuće ili nisu, nego da li su to uradili svojevoljno ili protiv svoje volje. Znači, oni su to uradili protiv svoje volje, oni nisu htjeli otići iz svojih kuća, ali su pod prijetnjama jednostavno to morali uraditi. I za kraj, gospodine Žigmanov, gdje je rješenje? Hoće li se ta situacija popraviti ili će taj negativni trend smanjenja zapravo broja Hrvata u Vojvodini se nastaviti? Budućnost Hrvata u Vojvodini će ovisiti prije svega od europeizacije srbijanskog društva i, kako bih rekao, upristojenja srbijanske države. Nažalost, demografske prilike unutar hrvatske zajednice nisu svijetle. Demografski trendovi su preloši. Samo da kažem da je od 61. godine do danas ostalo samo trećina Hrvata. Znači, u proteklih 50 godina imamo veće demografske gubitke nego srpska zajednica u Republici Hrvatskoj. Ona je imala i svoje, da tako kažemo, neke objektivne datosti u smislu migracija, dobrovoljnih i tako dalje, a da u posljednjih 20 godina prije svega trpimo zbog egzodusa 90. godina i zbog odsustva perspektive mlade ljude. Vidjeli ste što im se događa, nije lako biti, svjedočiti hrvatstvo, ljudi jednostavno mlađi i obrazovani napuštaju taj prostor. Zapravo je najteže, kako onako ja razumijem stvari, danas Hrvatima u Vojvodini i Hrvatima u Srednjoj Bosni. Vjerojatno je najteže Hrvatima u Republici Srpskoj, a onda nakon toga... U Republici Srpskoj, apsolutno, tamo ih ni nema, da, praktički. Da, s tim da treba vidjeti, treba još sagledati činjenicu da je Srbija ekonomski vrlo devastirana zemlja i da su Hrvati u Vojvodini, to je Republici Srpskoj, vjerojatno i najsiromašniji Hrvati na svijetu. Donijeli ste mi jednu knjigu, imamo još jedan demanti, jedno reagiranje, ali prije toga, evo, reći ću da ste autor čak dvije knjige o Hrvatima u Vojvodini, jedna je Osvajanje slobode, to ste mi donijeli, druga je Hrvati u Vojvodini, traganje za identitetom. Pa evo, možemo, gdje mogu naši ljudi dobiti tu knjigu? Ta je knjiga objavljena u Subotici, ona je pri kraju svojega sada već svoje naklade, to je mali broj primjeraka, objavljena 2011. godine u izdanju Hrvatskog akademskog društva, jedne udruge koja okuplja intelektualce hrvatske nacionalnosti u Vojvodini. Nastala je upravo
iz razloga da se znanje o Hrvatima u Vojvodini na neki način diseminira, to jest da ono što su, tko su Hrvati iz Vojvodine napose u posljednjih 10 godina, što su ostvarili, gdje su ostvarili svoje prave, koje su institucije, znači da se obije jedna cjelovita slika, jedna mali kompedij o aktualnom stanju Hrvatske zajednice se uradi, da bude priručnik ne samo ljudima koji dolaze i interesiraju se iz znanstvenih razloga za Hrvatsku zajednicu, nego da bude sredstvo i ljudima koji su diplomate, novinari itd. Na taj način čini mi se da smo uspjeli relativno, kažem, zaokruženo i cjelovite memorirati ono što je Hrvate u Vojvodini determiniralo, što su oni činili, u kakvom ambijentu su živjeli, čemu su sve bili, što su sve pokretali, što su sve postigli, i na taj način mislim da možemo biti zadovoljni, smo na suvremen i kompetentan način odgovorili tome da uradimo jednu studiju koja će sve to u sebi sadržavati. Gospodo, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala i vama. Za kraj imamo jedno, ja ću reći, reagiranje, jer zapravo kad sam ga pročitao ne čini mi se baš kao demanti, naročito onaj dio gdje predsjednik nadzornog odbora Hrvatske televizije Viktor Gotovac preko svog odvjetnika govori kako njegov ujo Zdravko Mustač nije bio šef Jugoslavenske UDBA, on je bio šef UDBA. Uglavnom, Stjepan Vokić, odvjetnik predsjednika nadzornog odbora HRT-a, Viktora Gotovca, poslao jedno reagiranje na nekoliko Bujica, između ostalog na one u kojima su gostovali Jasen Mesić, Ivan Zvonimir Čičak i drugi. Pogledajmo za kraj, dragi gledatelji, reagiranje Viktora Gotovca. Poštovani, ovim putem u ime i po uputi moje stranke gospodina profesora Viktora Gotovca ističem da je netočno da je moj klijent sudjelovao ili sudjeluje u bilo kakvoj pljački, niti je, kako se sugerira, čovjek koji je zadužen za realizaciju bilo kakovih eventualnih nezakonitih radnji, kako na HRT-u, tako niti igdje drugdje. Činjenica da profesor Gotovac radi na Pravnom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu ne podrazumijeva samo po sebi i njegovo prijateljstvo i blisko s predsjednikom Josipovićem, te u kontekstu u kojem voditelj i urednik implicira mom klijentu bilo kakvo pogodovanje, ističemo da profesor Gotovac svoj posao obavlja po pozitivnim propisima Republike Hrvatske i pravilima struke. Nadalje, dovođenje u kontekst neistinitih navoda pokazuje samo zlu namjeru sudionika emisije, te u tom smislu ističemo i molimo ispravak neistinitih informacija i to da gospodin Zdravko Mustač nije prijatelj niti s ocem predsjednika Josipovića, niti sa samim predsjednikom Ivom Josipovićem, kao i neistinitu činjenicu da je isti bio šef Jugoslovenske UDBA, kako se to tvrdi. Ukoliko bilo tko od gostiju sudionika emisije Bujica ima bilo kakovih saznanja o nezakonitim postupanjima ili radnjama, kao i sam urednik i voditelj, treba o tim saznanjima obavijestiti institucije koje su zadužene za to, a ne proizvoljno i zlonamjerno blatiti bilo koga, pa tako i mog klijenta.